Tradicionalna manifestacija Pozdrav proljeću upriličena je jučer u rejonu Planinarskog doma Gorani. U lijepom proljetnom danu i manifestaciji koju su ove godine organizovali Planinarsko društvo Visočica Visoko u saradnji sa odredom izviđača Visoko kao i prethodnih godina, uživali su mnogobrojni Visočani, članovi drugih udruženja i prijatelja iz Visokog i okolnih gradova, ali i šire. Prvo, organizacija je, znači, kako smo i planirali, protekla je u najboljem redu. Ovi prije 7 dana smo krenuli sa nekim pripremama, pa onda juče isto završne pripreme oko ove organizacije, tako da smo jutro srano, evo vidjeli ste, onaj, pripremili smo i taj grah za goste. Osim toga, imamo štica okolnost da je vrijeme lijepo, tako da imamo stvarno posjetaj, što je nevjerovatno svake godine. Vrijeme nam je uvijek ta neka, onaj, hoće li biti svijeta ili neće. Tako da, prezadovoljni smo. Uglavnom imamo i gostiju sa strane, došlo nam je ovo društvo iz Osijeka, došli su još neki gosti iz okolnih ovih planinarskih društava. Mi često dolazimo kod naših prijatelja iz planinarskog društva Visočica Visoko i tu mi je odlično i zadovoljstvo mi je doći. Baš je lijepo i tu smo bili na konaku već dvije noći i tako baš uživamo. Mi smo krenuli aktivnosti, znači, prije jedno 20 dana gdje smo počeli dogovarati se s planinarskim društvom gdje između sebe na našim štabovima. Onda smo jučer izašli na plato sa našim konačarima koji su pokosli ovaj teren ovdje, pripremili, očistili od smeća, postavili objekte, znači, pripremili sve za današnji dan. Jutro par starih članova odreda došlo i pripremilo, za razliku od prijašnjih godina kad smo pripremali samo grah. Znači, planinarstvo odlučilo da dole naprave grah, a mi smo ovdje za naše goste koji dolaze iz inostranstva i naše izviđače i planinare koji budu htjeli, napravili gulaš, tako da su jutro od 7 sati ovdje lagano krčkalo i prije pola sata je krenula podjela gulaša. Stiče aktivnosti su kako ovdje na ovom terenu za malo starije, tako i za najmlađe dole na vještačkoj stijeni gdje naši izviđači u suradnji sa Eko Vikingom osiguravaju čitavo područje. I došli su nam izviđači iz Tešnja, to jeste odred izviđača Crni vrh iz Tešnja, došli do odred izviđača Zvijezda iz Vareša i došli odred izviđača Mladost iz Ilijaša i to su izviđači koji su zvančno došli ovdje. E sad postoji još izviđača koji su došli iz drugih sredina, ali nisu došli kao odred, već kao pojedinci i pridružno se naš ovoj aktivnosti. Ukupno, znači, trenutno s našim odredom iz Viskog je krenulo malo jače od 140 izviđača. Gosti su uživali u sjajnom druženju, popularnom vojničkom grahu, kojeg svake godine organizatori pripreme za sve posjetioce. Provjerena je receptura, a trebalo je neka 3 sata da se skuha grah. Pripremljeno je izašao na sinuć, što znači da je grah pokiseljen, luk je sječen, mrkva, pečenica, sve što nam treba, to je pripremljeno sinuć. Jutro se samo nastavljeno sa grah kuha. I 3 sata je trebalo da se skuha. E, to je to. Evo vidimo, velika je posjećenost. Koliko kilograma graha ste potrošili i hoće li biti dovoljno za sve? Pa da vam kažem, 30 kila graha bilo, 6 kila je bilo same pečenice, toliko je bilo i luka, 3 kila mrkve i trebalo je neka 4 litra ulja smo potrošili, aleva, paprika i brašno, vegeta, to sve što ide, tri začin, koliko treba. Po ukusu, možda nekom nije dovoljno slano, ali svak sebi zadovoljni. Ne smije da bude preslano, da bude svijet zadovoljen. A inače, provjerena receptura, provjereno sve. 7-8 godina već ovdje radim, ovog pravim graj, i to je to. Ni mlađi posjetioci nisu bili uskraćeni za zadovoljstvo, jer je i za njih pripremljen odličan program.